Kažu da je davno, u srcu Balkana, vladala moćna vladarica, Crna kraljica. Nitko nije znao njezino pravo ime. Legenda kaže da je bila prekrasna, ali i strašna. S očima koje su svjetlile poput žara i crnim plaštom dugim do zemlje. Vladala je tvrđavama na vrhovima planina, uvijek skrivenim u magli i olujama. Kažu da se pojavljivala samo noću, jašući crnog konja kroz šume i klance. A za njom ostajao je samo trag vjetra i tišine. Neki tvrde da je bila zaštitnica siromašnih i potlačenih. Dijelila im je zlato oteto od neprijatelja. Ali drugi vjeruju da je bila okrutna i da su sela koja bi joj se usprotivila nestajala u plamenu. Pričalo se da je sklopila savez s vilama i mračnim silama šume. Zato su njene tvrđave bile neosvojive, a vojske neprijatelja nestajale su pred njenim zidinama, kao da ih je progutala zemlja. Ali ono što je doticalo maštu ljudi, bilo je njezino blago. Tko god je krenuo u potragu, nikada se nije vratio, jer mnogi vjeruju da blago i danas čuva sama Crna kraljica. I danas stari zidovi i ruševine u planinama šapuću o njoj. Kažu da kad oluja prekrije nebo i vjetar zavija kroz šumu, može se čuti topot njezinog konja i šum crnog plašta. Nitko ne zna je li bila stvarna ili samo plod straha i mašte, ali legenda živi i dalje. A možda negdje u tami blago još uvijek čeka onoga tko se usudi potražiti ga.